nesmirajna Drina. Ti kriješ u sebi, Drino nesmirajna, iz mnogih vjekova višeznačne spone. Pritajnom nadom bdije sveta tajna sa obale ove i obale one. Ni strme brjegove, praveći krivine, ti se hukom lomiš kroz predjele raja i tjesnace, nalik muci djedovine, sva u talasima predačkog ocijaja. Tjeskobnom dubinom iz tebe zaječi stajanstvom iskonskim kao zagonetka, zavjetna molitva davno krilih riječi iz prediva duše našega prapretka. Iz vjekovne tajne i predačkog zova tečeš gorska rijeko od vira do vira, kroz odziv srodnika sprekinutih snova u povodnje naših duševnih nemira. Tad, kad ti obale grize talas varke, duh se praotaca javi na trenutak da poveže niti i premosti čarke, da u nama bljesne duševni bjelutak. Razdijeliše braću dvije obale tvoje, pa sada odzvanja iskon zov praoca. Radi sava svjetlog nad čovjeka što je nekoć mučenički grcao sa koca. Drino, dok u tebi predački duh struji, nek se uvijek srme bistrog neba jutra kroz burna vremena u zlu i oluji, izvor krepnjom braću dodirni iznutra. Drugu. Zlobni bi nas u nigdinu. Neman zlošću oluj vrijeme ječi, zlobni bi nas negdje u nigdinu. Ne pomažu ni prijekorni riječi korijen umom da taknu vedrinu. Nije mnoge briga i nehaju da izbjegnu ovozemno ništa. Hoće li duša naći se u raju ili na plesu svog bal pepelišta. Dok se pogled do nebesa penje i prolazi kroz nebeska vrata, kovitla se iskon um korijenje da bivstvuje slogom brat uz brata. Ponizno te molimo, Isuse, ma laksali u muci i stresu, nek oholi umove izbruse da ne žive van sebe u bijesu. Kosovo je sveta srpska zemlja. Umorni vjekovi od naših stradanja, skrušeni životi na stablu klonuća, sred šikara muklih i gluhog bezdanja prošli smo Golgotu i mnoga bespuća. Nad Kosovom opet obzor je raspuklo, opet sveta zemlja na krstu raspeća, mrak kanđo maveti steže nas podmuklo, dok o našem rodu zao tuđin vijeća. Razdrobljene duše urokljivog doba sanjaju stradanja svih svetih Srbalja, domišljaju kako sred klanca se oba čudotvornim umom izvući se iz ralja. Okrutni dušmani u ovo nevrijeme, kroz pustinju gluvu istrošenog uma, htjeli bi korovom da nam zatru sjeme, bez prispjeća bi nas nekud u kraj druma. Kao divlji vihor, nerazumni svijete, vi bi da brišete sve naše tragove. Srpskom svetom zemljom, jel to hoćete, zatreti krst časni i srpske pragove. A doći će vrijeme, kad će s vjetrom zora sva krv prapreda kao nama da pjeva, i kad više neće sudbina opora razum da nam kroti što s darom sazrijeva. Damarom svemoći odzvanjaju zvona manastira srpskih iz sjena prošlosti. Tu oreol svetih blista sa ikona gdje je sveti Lazar ostavio kosti. Može. Kroz moj zavičaj. Moj zavičaj je poklon od Božijeg nadahnuća, iz krvi, znoja i muka. Draguj što maštu krili i snagom puni pluća
zvijezdištem nebeskog luka. Kad hodim gorom Sokola, uz žubor bistrih voda, uranja plavet u oko. Snagom se napaja duša iz tabla najdražeg ploda, beskrajem dok klikće Sokol. Roje se misli smislom i jati nebo od ptica, s čarima i sjajem ljeta, trepere tijela od sreće i vedra zare lica, njedrima moć dok cvjeta. Ušao zavičaj ume, s iskrom u ocijaju dana, na suncu divljenjem blista, moćno, kroz stvarno skladom u krošnji bujnih grana, drvo života lista. Šta reći, nego da žar sreće plamti svuda s lepotom moga kraja, pršti srma iskrom, beskrajem u raskoši čuda, modrinom zavičaja. Šume te razvigori, sjećam se u svili sočne mjesečine, spavala si nježna razasute kose, u pjesmi jutarnjoj ptice od miline budile te krepku sa granulom rose. A kad su te zvijezde predavale zori i u plašt od srme jutro te primalo, svrela duša naših tekli razgovori kroz svitanje što je tobom odisalo. To što nebo svilom mjesečevom stvori, ubaštinila si iz njegovog tkanja, pa te još zanosno šume razvigori, svjetlosnico zora na rijeci svitanja. Sad, kad slijedim pute zvjezdanih treptaja, plamovi svi tvoji tad u meni gore, sa sočnom kupinom izjutrenog sjaja, vrelo žeđi krepim kapljevinom zore. Opsena. Dok sam osluškivo noćnog zvona bilo i dok bleska mjesec na stubom zvonika, neki slab topline ko anđela krilo blago me dotica s tvog umilnog lika. Al se pojavljiva samo u obrisu, više kao neka nejasna prilika, jer moje te ruke obgrlile nisu tajno moga srca ženo bogolika. Sve bješe opsena od tananih snova, pustolovni uzdah dugog toplog ljeta, davni odjek sreće, nedozovnog zova, pod usnulim nebom otkle tinja sjeta. Neizmjerno gorjeh od davnašnjih sanja, dok se sjaj točio iz nebeske bašte, tad u magnovenju gdje mjesec izranja, nisi bila stvarna, već tvoj lik iz mašte. Trepet noćnica, dok su od zanosa strasti nam plamsale, s neba su treptale noćnice daleke, a mjesec srebrio bistre rijeke vale, ispredajuć niti svilenkasto meke. Purpur vijenac bješe u kosti tada, neizrečnom čari blistati odora, i sva odisaše savršenstvom sklada s raskošnom dolamom rajskog ruja zora. Svu moć smo crpjeli iz noćne tišine, pohodi smo mjesta gdje srećni snivaju, dal od nostalgije ili od miline, sad kad tamo nismo, ptice nas pjevaju. Ti što stvorena si od božanskog sjaja, dal srećna dozrijevaš ili cvjetaš iznova, dok te čun sna ljulja zvijezdištem beskraja, ko nekad mladicu rasadnika snova. I sad, kao da se od kristala bruse, sitnozrne zvijezde dubinom trepere, taj dar nekoć ko da ugrađiva use iz nebeske bašte od Božje namjere. Pomozi svevišnji grešniku, pomozi mu Bože, jer duhom je prazan. Kud god krene grešan, dotiče se druma, po kom u zabludi hodi nedokazan, sa presahlom sviješću kroz mrtvaje uma.
Ne zna gdje će stići, na kojoj je cesti, ni zvjezdano nebo da ga urazumi, ni truba jutarnja nesvjesnog osvijesti, onemoćo snagom zasto u prašumi. Iz pustoši vida, s raskršća očaja, izbavi ga Bože i povrati kući. Bez nevidih noći do zvjezdanog sjaja podari mu snagu za život budući. A kroz novo vrijeme da ga sreća prati, nek bistrinu neba očima zahvati.